Poštovani gledatelji, dobro večer, dobrodošli u Kontroverze s mojom malenkošću. Večerašnji gost je Ivan Bašić, tajnik županijske organizacije SDP-a Šibensko-kninske županije i vijećnik županijske skupštine. Ivane, dobro večer. Dobro večer vama i dobro večer svim gledateljima televizije Šiben i hvala na pozivu. Evo, krenimo odmah s onim što se događalo proteklih mjesec dana ili malo manje u županijskoj skupštini. Dakle, u jednom trenutku ste rekli nakon prekida skupštine da je županijska skupština poput televizijske sapunice. Da li još mislite tako? Idemo odmah kontroverzno na početku. Dakle, županijska skupština malo je izgubila u zadnje vrijeme dignitet kakav smo očekivali da će imati na početku ovoga mandata novoga, znači župana i predsjednika županijske skupštine. Nažalost, svi mi koji pokušavamo djelovati kroz skupštinu, tj. Koji djelujemo nekako kroz skupštinu, smo postali taoci jednog konstantnog sukoba između dvije, ajmo reći, najvažnije političke osobe trenutno u županiji, budući da obnašaju funkciju predsjednika županijske skupštine i samog župana. Ono što bi mi želili od te županijske skupštine da se malo više konkretno na njoj radi, da se malo više konkretno na njoj govori, da svaki put kad idemo na tu skupštinu ne idemo slušati sukob te dvije osobe. Ima dovoljno vremena između skupština, ima dovoljno medijskog prostora, ima dovoljno svih tih medijskih mogućnosti gdje možete izraziti svoje mišljenje između dvije skupštine. Ali SDP ipak može unatoč sukobu predsjednika županijske skupštine i župana, SDP ipak može djelovati na svoj način. Naravno, i naravno. Prekinuti to. Međutim, vi ipak tiho podržavate taj sukob samim time što... Kako mislite prekinuti s time da pokušamo izazvati nove izbore u skupštini? Ili... Pa, i to je jedna od opcija, recimo. Pa da, to jest jedna od opcija. Što se tiče te opcije, smatramo da nije baš u redu, jer ima nas već izabranih dovoljno u skupštini da mogli funkcionirati, da skupština funkcionira. Zadnja stvar koja bi trebala biti je da se krene u nove izbore, jel, da, to jest da sami rušimo tu skupštinu, ali naravno, ako ne postoji nikakva mogućnost, znači dogovora svih... Mislite li vi da postoji mogućnost pomirbe župana Jelića i Stipe Petrine? Pa, uvijek postoji. Ja mislim da postoji, bez obzira na sve izrečeno do sada. Postoji u tome što... I na ono što je Iris Ukić-Kotarac kazala kako je njen brat između Petrine... Iris je rekla da njihov politički brak je mrtav, što ne znači da se ne može oživjeti. Barem u onom dijelu u kojem svi zajedno trebamo funkcionirati. Evo, na primjer, dakle, SDP kao takav će konstantno davati nekakve prijedloge. Znači, imat ćemo svoje prijedloge i na proračun, imat ćemo prijedloge na samim skupštinama, imat ćemo pitanja na aktualnom satu, imat ćemo i prijedloge točaka dnevnog reda. Kad ste kod prijedloga, idemo konkretno, znači, zadnji put ste zatražili da županijske sjednice idu, da imaju izravan prijenos, zatražili ste i bolje uvjete u školskim kuhinjama, ako se ne varam. I još ima, što ste točno zatražili? Dakle, što se toga tiče, tražili smo, od kad sam ja, barem u skupštini, govorit ću sad samo za sebe da ne govorim o drugim, iako ja djelujem, naravno, ime SDP-a. Dakle, tražili smo, zadnji put smo tražili da se počnu napokon prenositi sjednice skupštine, iako mislim da je to od sviju nas, da je to svima nama zapravo u interesu, da se sjednice županijske skupštine prenose. Ipak 2023. godina je, to je sasvim jedan normalno funkcioniranje skupštine i županije i moram reći da se tu u tome pogledu zauzela zamjenica župana, da je ona rekla da će ona to isposlovati i moram reći da oni su također to tražili od samog početka ove vlasti, su tražili također da se uvede javni prijenos sjednica, ali evo, to se dogodilo na moje inzistiranje na aktualnom satu i ona je to izvela. S druge strane, tražio sam da se geoinformacijski sustav pomorskog dobra, koji postoji već u županiji, ali je bio zatvoren na županijske ustanove i samu županiju, da se otvori prema građanima i sada imate taj geoinformacijski sustav online, dakle, gdje možete vidjeti, znači, koje su područje pomorskog dobra, gdje su plaže, pod kome su plaže, koje ima koncesiju na tim plažama i da se to otvori prema javnosti. Također su
odmah županijske službe to otvorile. Na početku, u aktualnom satu te sjednice gdje sam tražio i javno snimanje sjednica, zatražio sam kakav je plan županije što se tiče prehrane u školama. Jer znamo svi da smo, da je vlada uvela sada besplatne marende u škole i to je sufinancirala sa 10 kuna, znači otprilike 1,3 ili 4 eura. Što smatram da je malo za jedan kvalitetan obrok. Gostujući baš u ovoj emisiji, župan Jelić je rekao kako je istaknuo kako je to do sada najveći projekt aktualne vlasti u županiji. Upravo to opskrba, opremljanje kuhinja svih škola. Ja se nadam da je to najveći projekt i znam da, na primjer, evo, iz Vodica je došla jedna inicijativa gdje oni imaju blizu vrtić i školu u kojem bi vrtić imao kapacitete da priprema tople obroke za vrtić i za školu. Kad kažete nadam se, mislite li da to neće ići u realizaciju ili što? Nisam upućen u tijek projekta ni u sam projekt kako ide, a zato sam i pitao na skupštini koji su planovi. Jel? Znači, nemam konkretne planove, ali znam da postoji inicijativa što se tiče od strane škola i znam da sigurno postoji od strane županije namjera da se marenda u školama poboljša. Jel? Moramo se svi složiti da krafna s marmeladom nije marenda. Jel? To je jednostavno tako. Pitao sam da li možemo i sufinancirati sada trenutno tu marendu sa još dodatnih možda pola eura da vidimo imaju li općine gradovi da li imaju mogućnost sufinancirati i oni možda sa pola eura pa da to digne na neku cifru da bi mogli. I moram priznati, taj prijedlog je dobar, moram priznati, međutim koji su, evo vidimo, proračun je prošao je na način koji je prošao. Nažalost, prošao je prije što se to uvelo, pa nismo u tom proračunu tražili takvu nekakvu stavku. Koje ste stavke tražili od župana u proračunu? Je li župan s vama uopće kontaktirao i jeste li zajedno gradili proračun? Dakle, prilikom kreiranja proračuna mi smo sami došli sa svojim idejama, zatražili smo kod župana sastanak u kojem smo iznijeli naše ideje. Dakle, jedna od ideja je bila prometna strategija županije. S tim da smo vidjeli da se u tom periodu se spominjao famozni aerodrom na Pokrovniku, pa smo tražili da se napravi nekakva strategija u kojoj bi se sve te vrste prijevoza i cestovni, i željeznički, i pomorski, i zračni promet da se uključe u tu prometnu strategiju kako bi imali jasne ciljeve i kriterije, to jest znači strategiju kako će se naš promet razvijati u tome da ne dolazi sad odjednom, našli su se saborski zastupnici, oni misle da bi bilo dobro staviti u zračnu luku usred Pokrovnika i evo sad smo to, zato što se gori držala većina, jel, zato smo dobili sad zračnu luku u proračunu. Da li je to dobro ili nije, ne ulazim u to, to treba strategija pokazati. A što je cesta Šibenik-Drniš-Knin? Cesta Šibenik-Drniš-Knin također. Znači, mi smo tražili da se sazove tematska sjednica županijske skupštine na tu temu. Ona se nije još sazvala, pitat ćemo u čemu je problem, zašto se to toliko dugo treba. Ako nema znači volje sa ne znam koje strane, to bi trebalo predsjednik skupštine povući, ali nećemo nikoga amnestirati od odgovornosti za takvo nešto. Krenut ćemo u skupljanje 13 potpisa pa ćemo predati potpise vijećnika predsjedniku skupštine. U tom slučaju će se ta sjednica morati sazvati. Želili bi znati što se točno događalo s tom cestom od početka do današnjeg dana. Kakvo je stanje u županiji, da li mi želimo tu cestu, da li županijska skupština, da li župan, da li svi zajedno tamo želimo tu cestu. Kao taoc očuvanja županijske skupštine, dakle, ušli ste u jednu programsku suradnju, kako kažete, sa nezavisnima župana Jelića, sa političkom strankom, nezavisna lista Stipe Petrina, sa Domovinskim pokretom i sa Mostom, zapravo sa dvije stranke koje su vam svjetonazorski u jednome odmaku. Znači, sve ste to prihvatili da bi, računajući da će županija ići i napredovati bolje. Međutim, to se ne događa. Slažem se. Istupi Mosta i Domovinskog pokreta, dakle, makli su se iz odbora koje nisu financirani, ostali su u svim izvršnim tijelima, odnosno upravnim tijelima za koje se dobiva naknada. Kako komentirate njihove istupe i koliko dugo SDP može trpiti? Rekao sam, na te istupe sam rekao da je to jedno obično politikanstvo sitno u kojem su tražili možda svojih 5 minuta kako bi nešto rekli. Zapravo, ne znam, možda sam jedan dan sam mišljenja da bi njih trebalo možda
izbaciti iz programske suradnje. Iako moram reći na početku, dakle, ne postoji ništa potpisano. Znači, ne postoji nikakva koalicija. Svaki put kad idemo na skupštinu, idemo odvojeno. Je li vama Iris Ukić-Kotarac poslala mail u kojem je tražila da potpišete program suradnje? Nije meni. Konkretno poslala je... Rekla da je svim vijećnicima poslala. Poslala je vijećnicima. Ja tada nisam bio u skupštini. Ja sam zamijenio kolegu Joška Šupu. Poslala je mail svim vijećnicima. Mislim da se niko od vijećnika nije na taj mail... Očitova, jel, da nije odgovorio na taj mail. Mislim da je tu već, sama Iris kaže na početku da je brak između nje i župana Jelića, to jest nezavisnih, tih dviju nezavisnih lista, iako jedna stranka, druga je stvarno nezavisna lista, pukao odmah nakon kreiranja vlasti. Jel? Znači, oni kažu u 7. mjesecu već je puklo to sve. Mislim da, dakle, i jedni i drugi, na njima je najveća odgovornost. Znači, na nezavisnoj listi Stipe Petrina, na nezavisnoj listi Marka Jelića. Na njima je najveća odgovornost funkcioniranja županije i funkcioniranja skupštine. Ne možemo te dvije stvari odvajati. Jeste li se vi zajedno ikada kao partneri našli za istim stolom da bi raspravili? Na početku je bilo zajednički sastanaka, ne moram reći da je stvarno bilo pa nekoliko zajedničkih sastanaka na početku. Opet ponavljam, tad nisam bio u skupštini pa nisam tu sudjelovao, ali šta vrijeme ide dalje, toga je sve manje. Šta je zapravo loše i moram reći stvarno i na jednom i na drugome. Znači, ne samo, ne možemo reći sada ovdje na predsjedniku skupštine je da on mora održati većinu. Ne na svima, nama je, ali najviše na županu i na predsjedniku skupštine. Stipe Petrina, rušenje kvoruma kojem je predsjednik, reakcija, odmah ste reagirali? Nije mi se to svidilo. Reagirali ste odmah? Jesam, reagirao sam odmah tamo i rekao sam i tamo i rekao sam sudi di me pitalo da to po meni. Poslao sam nekakvu odboru za statut, sam poslao nekakav dopis u kojem traži njihovo očitovanje, jer predsjednik skupštine, znači moglo se to malo i drugačije izvesti ako baš želiš srušiti kvorum, što smatram legitimnim, da se razumimo, rušenje kvoruma, smatram legitimnim, ako baš želiš srušiti kvorum, mogao se to malo zamotati u celofan, a ne kad ti kao predsjednik skupštine da zoveš svoje vijećnike van i rušiš ga. Jer zašto? Tvoj zadatak kao predsjednika skupštine je da održavaš red na skupštini. To nije red na skupštini. To me zasmetalo. A ako ćeš ti srušiti kvorum zato što ti se ta točka ne sviđa, pa ne želiš da se ta točka izglasa ili ne izglasa, to je druga stvar. Nije ni glasala. Na kraju se ta točka, dakle, makla s dnevnog reda. On dobio što je htio. Tako je, što je tio, ali mislim da takvo ponašanje nije primjereno predsjedniku. Evo, župan Jelić ima ih 7 tamo, mogli su se, možeš se očima dogovoriti. Kako će župan Jelić smatra da, znači, rušenje kvoruma kao i nedolazak na skupštinu nije legitimno, odnosno legitimno je, ali nije moralno odgovorno prema glasačima. Vi tvrdite da je to normalan politički potez koji se koristi od sabora do općinskih vijeća? Rušenje kvoruma je normalan politički potez. Ali to ne znači nedolazak na skupštinu konstantan. Razumijem? To su dvije različite stvari. Znači, ako ti si došao, sudjelovao si u radu skupštine, jednom trenutku si odlučio da nećeš sudjelovati u tim točkama jer ti se ne sviđa kako se to funkcionira, ali si došao. HDZ nije sudjelovao konkretno na ovoj zadnjoj... Samo na nastavku, ali su rekli u tom trenutku mi nećemo sudjelovati dok se ne utvrdi većina. Ali i to je možda protustatutarno i protuposlovnički, jer je obaveza svakog vijećnika da sudjeluje u radu skupštine. Tako da nekakav duži period odlaska i duži period izbivanja sa skupštine ne podržavan, ali samo rušenje kvoruma, mislim, tome su svi to su svi radili u svoje doba, jel, u svakom. S kim vi najbolje surađujete u programskoj suradnji sa ostalim strankama? Konkretno SDP, s kim najbolje, da li razmjenjujete informacije? Nema nikakvi problem surađivanja sa svima. Dakle, najbolje surađujemo sa svima. Ne ulazimo, dakle, nismo faktor svađalački unutar skupštine i nemamo nikakve potrebe. Da, vidim, to vam moram priznati da ste od svih zapravo unutra na skupštini možda i najodgovorniji. Moram priznati. Evo, koja su vaše očekivanja kao SDP-a, konkretno župana Jelića? Što ste očekivali na početku, što očekujete sada i... od suradnje do dobrih odluka za županiju? Ono što sada očekujem od njega je da se više uključi u rješavanje ovog problema, to je pod broj 1, jer
on isto ima izjave tipa ja mogu ne doći na skupštinu, možeš, ali ne bi bilo korektno. I imam nekakav osjećaj kao da ta skupština, on to drži sa strane, kao ne želi se puno miješati u skupštinu, jer kao možda će se riješiti samo od sebe, a svi znamo da se neće riješiti samo od sebe. Dakle, što se tiče župana samoga, možda bi bilo dobro da se malo više uključuje. Imali smo pitanje na presici kada je bio predsjednik stranke Peđa Grbin u Šibeniku, pa je on isto tako nešto slično rekao, da župan kao osoba koja je direktno odabrana ima i odgovornost da mu skupština funkcionira. To je bilo jedno od mojih pitanja predviđeno. Dakle, Peđa Grbin je rekao da su jedinice lokalne samouprave, županije, općine, gradovi, gdje se načelnik, gradonačelnik, župan bira izravno, da su zapravo kao predsjednički sustav. Pitanje to bilo i za gospodina Jelića, on je rekao nije predsjednički nego polupredsjednički. Da, ima bi malo veće ovlasti nad skupštinom da je predsjednički, ali tako nekako funkcionira. Dakle, smatrate da je župan izravno odgovoran za sve što se događa na skupštini? Pa da, u jednoj ruci da, apsolutno. Zajedno sa svima koji sudjeluju u toj skupštini, jer je, mislim, ne možeš izbjeći skupštinu, jel? Mislim, niste mi odgovorili na prošlo pitanje. Koja su očekivanja vaša od župana Jelića da napravi za županiju? Očekivanja su da... Da li očekuje da nešto radi? Trenutno se ne radi ništa. Jesu li ovo 4 godine bačene u vjetar? Kako Nisu četiri, nisu ni dvije, nisu baš, ne bi rekao ni da su baš bačene u vjetar. Ne znam baš točno što se događa unutar same kuće u županiji. Nekakvi projekti koji su naslijeđeni se provode. Mislim da postoji nedostatak, ajmo ih nazvati, novih projekata. I mislim da ono što smo zagovarali, na primjer, evo što se tiče te brze ceste Šibenik-Drniš-Knin. Dakle, više nam je stvarno puna kapa svima, ne SDP-u, nego svima više puna kapa ponavljanja Šibenik-Drniš-Knin. Znači, to više od 30 godina od kad smo tu ponavljamo jedno te isto. Pa dajte, ajmo više napokon donijeti nekakve odluke, ajmo nešto napraviti oko te ceste Šibenik-Drniš-Knin. Mislim, ako spojiš Knin brže sa Šibenikom, pa vjerojatno će se brže i Knin razvijati ako si bliže središtu županije. I ako možeš doći tamo, jer sad kad kreneš za Knin, ti si osuđen 50 minuta do sat vremena vožnje. Ako je spojiš brzom cestom, ti si u pola sata da primjera da radiš u Šibeniku i Knina si, ti su za pola sata na radnom mjestu, toliko meni trija sa Žubičevca pješke do mog posla. Vjerujete li u pravnu državu? U pravnu državu, u slobodu govora, i to vjerujem. Mislim da danas smo dovoljno napredovali i kao društvo i kao civilizacija da moramo imati slobodu govora i da nam se ne dešavaju. Evo, neki dan se desilo u Zagrebu da je jedan dečko šetao ulicom i počeo napadati nekog Indijca koji radi za Volt, čini mi se, i onda je pravna država je reagirala na to i taj dečko je uhićen ili će dobiti nekakvu kaznu ili ne znam što. Uglavnom, vjerujem, možda smo mlada demokracija pa nam treba još razvijanja tog sustava pravne države, ali vjerujem da ćemo doći do toga da ćemo svi u ovoj državi moći se zalagati za šta želimo, da ćemo moći govoriti šta želimo i da možemo... Treći put spominjemo predsjednika SDP-a Peđu Grbina, međutim, prilikom njegovog gostovanja u Šibeniku kazao je da i cijeli SDP to zatražio i 2 puta u 7. mjesecu i sada ostavku načelnika Murtera Tonja Turčinova. Međutim, pravo svakog čovjeka je presumpcija nevinosti, nitko nije kriv dok se ne dokaže krivnja. Slažem se. Međutim, zašto ga optuživati ako država, pravna država još nije rekla on je kriv? Dakle, mi njega nismo optužili u niti jednom pogledu, ali neke su činjenice koje su iznesene su nepobitne. Dakle, nepobitna je činjenica ta da je koristio karticu službenu u privatne svrhe. To je nepobitna činjenica, se to vidi iz računa koji su izašli, jer sigurno nije mogla tolika količina računa biti slučajno provučena itd. Mi smo tražili tu ostavku čisto iz moralne odgovornosti zato što se i samoj općini i svima ostalima radi šteta, jer moramo imati u policiji i takvu jednu moralnu odgovornost da nakon takve stvari ne možeš jednostavno nastaviti funkcionirati na toj razini. Sada, Murterin, oni koji su ga izabrali,
Većina tvrdi da su sa izbori ponovo bio izabran. Okej, okay, znači, izabran je tako i... On je trošio murterske novce koje je vraćao malo po malo, nije uspio vratiti sve do kraja, ali murterani mu ne zamjeraju to ne previše. Znači, ako ti nešto ne zamjera, da je to, da si ti to dobro napravio. Tako je, na primjer, isto imamo potez. Tako je, imamo potez međimurskog župana koji je uhvaćen u nečem sličnome, dao je ostavku i izašao je puno na izbore. I to puno više, s puno više postotkom glasova dobivenih nego... Tako je, ali isto smatram da bilo moralno reći pogriješio sam i da ću sada ostavku i vidit ću hoću li se ponovo kandidirati ili neću. E sada šta će pravna država ili šta već napraviti u njegovom slučaju, ne znam, osobno protiv čovjeka stvarno nema ništa. Nisam ja rekao taj čovjek je zao, taj čovjek je loš ili nešto drugo. Ne, jednostavno, takve stvari se ne smu događati u političkom prostoru i to posebno zašto to naglašavam? Zato što se svi načelnici koji su izabrani neovisni, ajmo reći, među kojima spada jedan on, iako je njegov put krenio iz HSS-a preko HDS-a pa onda tek nezavisnoga, se kletu da su drugčiji od onih koji su do tada bili i onda dođemo u situaciju da vidimo da zapravo je to samo... Da nitko nije sjaši... lopova, ali prilika čini lopova. Znači, bez ajmo obzira reći. Koje strane... Nisam koristio namjerno izraz lopov, jer ne smatram čovjeka lopovom. Ali da, jednostavno možda si se pogubio u tom slučaju, jer mislim, postoje, koliko imam čut, znači govorim navodno, jer da ne bi ulazio u nekakve pravne probleme, navodno tu ima svakakvih računa, od Gardalanda do Austrije, do McDonald'sa, do raznoraznih restorana. Evo sam župan kaže da on, na primjer, evo, korištenje službenog auta, on dođe iz Knina u Šibenik i Šibenika u Knin, parkira ga u dvorište i ne koristi više službeno auto. Jer su te stvari obično kokošarenje. Znači, govorimo o čovjeku, znači o listi on bio. Jel? Dakle, moralna priča iza ovog svega je malo već škakljiva. Evo, spomenuli ste malo prije župana Posavca. Župan Šibensko-kninske županije, Marko Jelić, sa svim nezavisnim načelnicima, gradonačelnicima i županima osniva novu političku stranku. Da, to je sada ovaj... Znali smo već, nagovještalo se dakle, da će župan krenuti na parlamentarnu razinu, jel, da će spajati nekakve da će se spajati u nekakvu listu za ove parlamentarne izbore i to nas ne iznenađuje. Možda me čak i ne iznenađuje sada da će se osnivati stranka, jer kako je on sam rekao, preko stranke lakše raditi nego kad si sama nezavisna lista i što se tiče skupljanja potpisa i predavanja lista i toga. Žao mi je ako će se ovako nastaviti kako je počelo, znači da imamo u medijima se o županu Šibensko-kninske govori samo na način da će osnovati novu stranku i ići u izbore. Žao mi je da se neće malo više govoriti o samoj županiji koja je na čelu, nego će se govoriti o njegovom izlasku na parlamentarne izbore. Ja bih volio više da bude involviran u život te županije. Koliko će mu to uzeti vremena, da li će županija patiti, postoji mogućnost da će županija patiti. Ako ti krećeš u parlamentarne izbore, nije to lagan posao. Posebice u devetoj izbornoj jedinici koja je od Sinja do Brinja. To je najveća izborna jedinica trenutno. Ne znam šta će biti sa zakonom o izbornim jedinicama, jer je Ustavni sud rekao da moramo to pod hitno mijenjati, jer je nesrazmjer glasova. Postoje dvije solucije. Jedna je da se odvoji Ličko-senjska, jedna je da ostane, da se poveća broj mandata. Tako je. Međutim, hoće li to utjecati na vašu suradnju budući? Već dolaskom na županijsku političku scenu, Stipe Petrina je odnio SDP-u dobar dio glasača. Sad dolaskom nezavisnih Marka Jelića ili stranke koja se bude zvala, i oni su odnijeli dio kolača SDP-a. Zapravo, to su sve ti novi koji dolaze, nose i vama i HDZ-u i svim ostalim strankama dio broj glasača. I sad kad idete na parlamentarne izbore, nije li Jelićeva stranka zapravo direktna konkurencija SDP-u za... Pa nažalost, ovih 30 godina postojanja Hrvatske države imamo glasače HDZ-a i sve ostale. Jel tako je nekako raspoređeno, pa onda su iz ovih svih ostalih svi grabe kako kod stignu. Jel tako? Tako da u tom pogledu da, svi glasači su u nekom trenutku mogu ili ne moraju biti glasači SDP-a ili određenog čovjeka koji će biti na listi SDP-a. Jel, znamo svi da imamo i preferencijalno glasanje, ti možeš glasati. Ako se ne sviđa lista, glasaš za čovjeka, mislim glasaš i za tu listu, ali možda želiš nekoga
baš te liste progurati dalje. Ne bi stavljao da postoje nekakvi određeni glasači, svi imaju svoju glavu i razmišljaće svojom glavom, ali evo, ja bi samo u tom pogledu rekao da je SDP stranka koja tu sudjeluje 30 godina, 30 godina imamo infrastrukturu, 30 godina njedrimo nove ljude, njedrimo stare ljude i 30 godina smo konstantno na istoj strani i uvijek nam je isti put. Tako da evo, ja bi možda u tom pogledu pozva građane da rađe, jer mislim vidimo, evo, izabrali smo Marka Jelića i Stipu Petrinu na čelu Šibensko-kninske županije, pa eto, ako mislite da je to sada rješenje, birajte ih i vamo. Ako mislite da možemo imati bolje i kvalitetnije rješenje, vratite se kući. Dakle, dolaze izbori. Što su očekivanja SDP-a? Mjesni... Koliko imate sada aktivnih odbora, mjesnih odbora, koliko imate predsjednika, što očekujete sutra? Dakle, četvrtom mjesecu su izbori. Raspravljali smo na nekoliko gradskih odbora o mjesnoj toj politici, to jest mjesnim tim zajednicama, gradskim četvrtima. Trenutno Šibenik je tu u jednoj teškoj poziciji jer on ima 45 gradskih četvrti mjesnih odbora, što je ogromna količina i u ovom trenutku samo HDZ to može pokriti svih 45 i to je tako napravljeno jer imamo mjesne odbore doslovno 20 stanovnika, 58, 80, znači jedna Boraja, na primjer, ona je aktualna u zadnje vrijeme, 220 stanovnika. Još mislim da je to po zadnjem ovome popisu stanovništva, što je malo manje birača. Jel? Dakle, u tih 200 stanovnika šta biraš? Jel? Mi smo kao SDP izlazili na te izbore, izlazit ćemo na te izbore. Mislim da ćemo imati između 10 do 15 lista na njima. Pokrit ćemo ove... Ima li SDP svoje utvrde u gradskim četvrtima? Za koje znate, to su... To se sad, evo, u zadnje vrijeme, ne znam kako bi gledao te utvrde, u zadnje vrijeme, zadnjih nekoliko ciklusa, mislim, standardno je sve. Dakle, SDP u samim gradskim četvrtima puno bolje prolazi nego u mjesnim odborima, to je jasno, ali ima i mjesne odbore tipa Zlarina ili Rasline u kojem jako ima dobar rezultat. Mi ne bježimo od tih mjesnih odbora da pače, ali Ljevica je bliža centru nego taj. Ali hoću reći, znači, što se tiče mjesne samouprave, mislim da je sazrelo vrijeme da se tu malo mjesnu samoupravu pročešlja i da je napravimo malo manjom, kvalitetnijom i učinkovitijom. Evo, i imat ćemo takav jedan prijedlog u skoroj budućnosti kad budemo predstavljali. Evo, Franko Vidović, što mislite i kakav ste s Frankom Vidovićem? Franko Vidović je čovjek jedne iznimne energije i koji je SDP u ono doba kad je došao trebao i radi njega sam ja jesam tu u SDP-u. Mislim, znamo svi kako smo, šta smo sve napravili pod njegovim vodstvom i kako je to krenulo dalje i mislim da tu nemam puno. Iman, što se mene tiče, iz mojih usta nikad za njega neće izaći neka loša stvar. Evo, dakle, bio je šef gradskog SDP-a, zamjenik gradonačelnika, saborski zastupnik. Danas je promijenio stranku, išao u socijaldemokrate. Međutim, sad ste rekli, krenuli ste u politiku za vrijeme njega. Evo, sad ste rekli i zbog njega. Jednim dobrim dijelom, nakon razgovora s Frankom Vidovićem, sam se ja uključio aktivnije u politiku. Da. Evo, danas neki dan imao je presicu sa gradonačelnikom Burićem o TEF-u. Dakle, to je, možemo reći, možemo biti za jedne ili za druge, ali dolaskom doktora Županovića, Franka Vidovića, Petra Baranovića, zapravo se ocrtao jedna smjernice izgradnje današnjeg Šibenika, što prijašnji gradonačelnici i gradonačelnice nisu imali viziju. Moram reći, nije sada taj mandat, taj mandat koji je, uvijek se na njega vraćamo od 2009. do 2013. je došao nakon jedne velike šibenske letargije u kojem smo svi malo potonuli. Godinama se gradio jedan program u kojem smo imali nekakvu viziju kako bi Šibenik trebao izgledati danas, znači 2023. i taj Šibenik danas tako izgleda. Od same, kad možemo pogledati na SDP-ovim stranicama, kada se počela priča o tvrđavama, znači kada je počela upozornici na tvrđave, kada je počela priča o plaži, Banj, i tako da se ta jedna, mislim, tada je donesena i strategija grada Šibenika koja je, mislim, još uvijek aktualna, iz nje se mogu izvlačiti i dan danas projekti koje predlažemo za
za sufinanciranje od Europske unije. I mislim da, da su jedni dobri temelji udrti u tome, ovaj mandatu, velikim dijelom radi njih troje koji su tada vodili taj grad. Tonči Restović. Zadao je sada nedavno gradonačelniku Buriću dva zadatka i to će raditi svaki mjesec, kako je rekao. Je li to politikanski, politički, šta je to? Tonči Restović je isto jedna osoba koja ima određenu količinu energije koji može, svojim djelovanjem djelovati na druge, malo povući. Moram reći da malo više surađujem sa Karlom i sa Šuponjem, jer smo ono gradska i županijska organizacija, ali imam komunikaciju svaki dan s jednim i drugim. Može li Tonči Restović biti gradonačelnik Šibenika? Naravno da može. Nasuprot Željku Buriću. Ko je po vama do sada najbolji gradonačelnik grada Šibenika? Najbolji gradonačelnik? Ko je najuspješniji gradonačelnik grada Šibenika? Ante Županović, naravno. Mislim, ne možemo drugačije reći. Ja sam vezan za taj mandat naš, pod navodnike, u 2009. i 2013. jer sam stvarno dao sebe da pomognem i u gradskoj upravi i gradu i tako dalje. Ali ne mogu reći ni da trenutno, pitat ćete me da radim u gradu, to znam. Sigurno ćete me pitati, jer sam zaposlenik grada, ja profesionalno i dalje pomažem Šibenik. Kakav je vaš odnos sa Željkom Burićem, gradonačelnikom grada Šibenika? Jako korektan i jako dobar. Mi smo jedno smatrate i druge... li ga kvalitetnim gradonačelnikom? Smatrate li da on dobro izvršava svoj posao i da Šibenik uz njega napreduje? Pa mislim da put je zacrtan i da imamo dobru suradnju ja i on i da nemamo tu nikakvih problema. Ono što se treba odraditi, odrađujemo. Kao politički tajnik jedne stranke, kako ocjenjujete njegov posao? Pa dobro, mogu reći da mandat Željka Burića je u redu. Mi bi neke stvari radili drukčije, imamo nekakve drukčije vizije. Davali smo nekakve prijedloge, imamo tu stvari koje se kose između naših vizija, njihovih vizija trenutnog gradonačelnika. Mi smo izašli na gradskoj razini sa prijedlogom besplatnih vrtića, na primjer. Znači imamo nekakav svoj put, ali u globalu u redu. Ne mogu se buniti. Nije mandat kao što je Tonija Turčinova. Jel? Evo, informatički ste referent u gradskoj upravi, dakle, već godinama. Da. Što je vaša uloga? Sve što se tiče informatizacije u gradu Šibeniku je moja uloga. Na početku sam bio sam, sada imam već dvoje kolega koji rade sa mnom. Imamo svoj odsjek za informatičke tehnologije. Mogu reći da smo od onog trenutka kad sam ja zagazio u gradsku upravu do dana današnjeg izuzetno napredovali. Posebno što sada u zadnje vrijeme, ulaskom u Europsku uniju to je krenulo sve brže i brže. U zadnje vrijeme to se razvija. E-stvari dolaze u opticaj od e-pečata, e-potpisa, e-komunikacije, tih prijenosa sjednica, izrade službenih glasnika, raznoraznih. Sve radimo unutar tog odsjeka. Nema šta nam je strano. I mogu reći da sa razine države se dosta toga spušta na razinu nižu i da taj središnji ured za razvoj digitalnog društva radi korektan posao. Evo, tko je privatan ima Bašić, evo, osim što ste oženjen, otac dvije čeri, 10 godina braka 7. lipnja. Tako je. Tko je privatni? Čak i to se... Tko je privatan Ivan Bašić? Privatan Ivan Bašić, možda bi trebalo pitati moju suprugu to. Možda bi ona to bolje objasnila, ali privatan Ivan Bašić je jedna jako... obična osoba. Svira gitaru, da. Bavim se svim i svačim, volim se svime i svačim baviti. Ne prezam od ničega. Kažem, evo tu, volim svašta raditi po kući, to sam ti ja reći. Volim svašta raditi po kući, bavim se djecom, bavim se sa svime. Prijatno, Ivan Bašić bi trebao biti jedna stvarno divna osoba. Dakle, vi ste ravnopravan. Ajmo reći da sam ti ja reći na početku, ja sam ravnopravan sa svojom suprugom i da na tome volim raditi. Ja sam bio na porodinom 2 mjeseca sa svojom mlađom čeri i otiću sa svojom starijom čeri i otiću sa mlađom čeri na porodinu 2 mjeseca koji imam. Nije mi teško te poslove obavljati. Obiteljski sam čovjek. Koje su vaše životne smjernice? Životne smjernice, mislim da se vodim time. Najvažnija životna smjernica je da svojoj djeci ostavim više nego što sam ja imao
u njihovim fazama razvoja. Znači kad odrastu u dvije, nadam se, pametne cure, da i nja mogu pružiti ruku podrške i da ih mogu onaj, u bilo kojem trenutku pogurati. I nadam se da će smjenca mi je da budemo, da sa, na, najviše sa djecom da imamo otvoren odnos, da možemo jedno drugome govoriti sve. Jel? Evo, političko djelovanje, kako ste krenuli i kako je išao vaš tijek? Znači, od predsjednika Foruma mladih SDP-a, kako ste se penjali na ljestvici od svakšeg početka do danas? 2006. sam se učlanio SDP i to na poziv tadašnjih predsjednika Franka Vidovića i Milija Miloša. U tom trenutku ništa, osjećao sam nekakvu potrebu otići na razgovor. Inače, moja baka je bila članica SDP-a od samih početaka. Osjećao sam nekakvu potrebu otići na razgovor. Obavio sam razgovor sa Frankom tada, bili smo klikli. Počeo sam sve više tamo se pridruživati. Jedan put kad uđeš u tu kolotečinu, to te jednostavno povuče. Imao sam dovoljno vremena, dovoljno volje za nekakve stvari pokrenuti. Mislim da u povijesti SDP-a ću ostati pozitivan. 17 godina sa SDP-u, međutim, još nemate jednu ozbiljniju kandidaturu, pod navodnike ozbiljniju, ni za gradonačelnika, do gradonačelnika, župana, zamjenika. Da. Dakle, je li vrijeme vaše koje dolazite? Pa ne znam, to ćemo još vidjeti. Ne zamaram se da moram biti ni prvi, ni drugi. Mogu biti 5, mogu biti 18, mogu biti 30 u bilo kojem stadiju. Ali za izvršne funkcije ne namjeravate se kandidirati? Kako stranka odluči? Kako koji je smisao cilj bavljenja vaše politike? Vaš smisao cilj bavljenja politike? Smisao je bio promijeniti nešto na bolje, jel? Tako da to je to. Evo, to što smo se vraćamo se na taj dio u kojem kad smo preuzeli odgovornost 2009. ima nekakav osjećaj da smo nešto promijenili na bolje. Pa ako sam bio jedan mali kotačić toga, onda smatram da sam ostvario nekakav cilj. Ali tako ću raditi konstantno. Evo i tu sad u skupštini ću dati sve od sebe da male kotačiće ponovim na bolje i da imamo malo kvalitetnije. Evo, vrijeme nam ide, vrijeme nam beži, idemo probati malo ubrzo, nije. Politička opredjeljenja. Rekli ste malo prije, SDP je stožena stranka lijevog centra, HDZ desnog centra. U prošloj emisiji pitao sam Paška Rakića, predsjednika HDZ-a gradskog grada Šibenika, što to znači biti desni centar. Evo vas ću pitati što to znači biti lijevi centar. Lijevi centar znači da ne zadiremo previše u ekstremizam. Sloboda, jednakost, to su stvari koje su donesu u socijaldemokraciji, postulati socijaldemokracije, sloboda, jednakost. I to je ono što čemu se moramo, da zapravo dobijemo tu pravnu državu s lijeve strane, da svi imaju pravo govoriti, da budemo sekularni, da imamo razvijeno građansko društvo i to je lijevi centar. Možda bi se malo više... Ne bi li to trebalo biti liberalno? Znači, nije li desno i lijevo jedno zastarilo, jedna stara politika? Kad su bili, vamo su bili prava radnica, vamo su bili privatni sektor. Ne bi li danas trebalo se više bazirati na liberale, konzervativce? Lijevo i desno više nema nekog značaja jer... Malo je tu teško, tu bi sad morali ući u nekakve ekonomske rasprave. Ja baš nisam jak, ali ekonomska ljevica, ekonomska desnica se uvelike razlikuju, ali po tome što, ajmo reći, ekonomska desnica možda malo više gradi sebi spomenike, a ekonomska ljevica možda malo više gradi za društvo. Dobro, slažem se da je tema u kojoj se nije ne bi upuštao ovako. Jer malo je to teško sada ako se odmaknemo od ideologije, gdje lijevo i desno ulazimo u ekonomiju koja je opet tema za sebe tu na trijalu novih 45 minuta i možda bilo bolje sa nekim ekonomom to. Evo, dolazi ciklus izbora u 2024. Dakle, europarlamentarni, parlamentarni, predsjednički, lokalni. Da, moja žena će sigurno biti sretna s time. Ona inače voli kad mene ja po cijele dane kući kad su izbori. A to će zaista biti godina koja... Da, to je super izborna godina. Iz kampanje u kampanju će se ići. Tako je. Možemo reći da 1.1.2024. počinje kampanja, a završava u 5. mjesecu 2025. To je jednostavno tako se posložilo. Mislim, spremni smo. Evo, ovaj vikend je bio u stranci gore, u centrali sastanak povodom izbora svih redom, nemamo nikakvih problema s time, pokušat ćemo odraditi najbolji posao. Idu nam europarlamentarni izbori, tu uvijek
dobro prolazimo. Još preskočit ću pitanje, već sam vas pitao, koalicija HDZ-SDP je moguća na županijskoj, vjerojatno ja isti nadam. Odgovor je na državnoj mislim, razini. Mislim da ne bilo to. Evo, krenit ćemo sa blic pitanjima na samom kraju živio emisije. Ivica Račanin, Zoran Milanović. Jednog sam poznao, drugog nažalost nisam stigao bolje upoznati, ali ipak Ivica Račan mislim da je ostavio veću ulogu u povijesti. Hoće li SDP pružiti priliku Zoranu Milanoviću i podržati ga? Ne znam. Zoran Milanović je malo čovjek s karakterom, vidit ćemo šta tijela stranke. Pripada li sada Zoran Milanović ljevici ili desnici? Desnom centru ili lijevom centru? On je doslovno, kad je izašao iz SDP-a i postao predsjednik države, postao predsjednik svih građana. Vidit ćemo gdje on pripada. On trenutno pripada kontra HDZ-u i kao takav je potreban, da ne bude samo jedna jaka ličnost. Vaše navijačko opredjeljenje? Uvijek sam bio funcut. Dvije negativne Titove, dvije negativne Tuđmanove osobine. To ću ostavimo povijesti. Najdraža knjiga? Nema najdražu knjigu, jako slabo čitam, ali ono što volim pročitati djela ovih naših domaćih autora, između ostalog sam čitao, na primjer, Antonija Barišića, Srećemo se opet, dobra knjiga, čitam od moje kolegice Ane Bilić, čitam njene bajke, pročitao sam od Marine Jurković njezinu novu knjigu, ima jednog dobrog pisa, Marija Škorina, čiju knjigu isto počeo sam čitati, tako, ali nema neku naravnu knjigu. Hrvoje Zekanović, što mislite o njemu? Čovjek je našao svoj politički prostor i u njemu pliva. Jeste li vjernik? Sve što treba imati kao jedan vjernik ima i držim se više nego neki vjernici. Jesam vjernik, kršćan sam i sve skupa, ali moj život... Vjerujete u Boga, ne vjerujete u crkvu, hoćete reći? Pa ajmo tako nekako reći, ali hoću reći da vjerujem u sebe i u život i da po život moraš vjerovati najviše u sebe i tako se ponašati dobro. Što ste u horoskopu? Blizanac. Baš najveći porok? Vjerojatno slatko i bomboni. Jeste li za ili protiv legalizacije marihuane? Za sam za zdravstvenu, u zdravstvene svrhe za marihuanu. Jeste li kad pušili? Jako rijetko, nekoliko puta. Odnos, evo vidjeli smo u gradskom vijeću, odnos Slavica Burić, je li to prikladno ili neprikladno? S jedne i s druge strane? To je jedna politička borba između jedne osobe druge. Nemam ništa tu protiv. Omiljeno jelo? Cheesecake. Najgora osobina čovjeka? Ego, manijaci su najgori na svijetu. Što slušate inače? Dijete sam, Granđa 90-ih, Pearl Jam, Radiohead i slične. Što mislite o pjesmi Mama Šć, koja nas predstavlja? Inače, obožavam Led 3, oni su mi genijalni i kao nešto posebno, nešto drugčije. Mama Šć je idealna za Eurosong, za ono što Eurosong traži, Mama Šć je idealno za tamo. Evo, kad bi sebe mogli ocijeniti od 1 do 5 i od 1 do 10, koje bi se ocjene dali? A između 1 i 5 sigurno sam negdje između trojke i četvorke, imam puno mana. A između 1 i 10 bi bio negdje između 7 i 8. Evo, vi ste osoba za sad koja je sebi dala najnižu ocjenu. Recite mi što želite gledateljima reći za kraj, sa samom svom kraju. Pozdravljam gledatelje i moram čestitati Joži Manoliću 103. rođendan. Joži Manoliću 103. rođendan. Da. Danas? Da, danas. Eto, pridružujem se ja čestitkama. Joža Manolić, sretan vam. 103. rođendan, malo šale na kraju, nije zgorega. Poštovani gledatelji, bio je ovo Ivan Bašić. Vidimo se sljedeću srijedu. Ugodan vam ostatak večeri. Thank you.